postaviti to da vam obvezi tamo na sestrinsku pizza. Ajde onda idemo prvo antidepubitalne na ovo, pa ću malo pađu. Da ne bi ispalo da se ne razbijemo. To je mužina podalica. E, ima najgledajte sekundu, molim te. On će primiti jedan. Jučer nakon nemilog događaja za grad Daruvar, veteranski centar podružnice Davor se automatski, znači odmah se aktivirao u pomoć i brigu štićenika koji su preživjeli. Odmah smo mobilizirali sve moguće resurse veteranskog centra i preselili smo 13 štićenica doma za starije i za starije osobe koje su preživjele. Od tih 13 štićenica, 11 štićenica su dementne, nepokretne i nekomunikativne. Sve stručne službe veteranskog centra, Ministarstva hrvatskih branitelja, Ministarstva socijalne skrbi, preko kriznog stožera, preko požeške bolnice, znači psihijatrijskog tima, obavljene su sve kompletne procjene i ljudi su zbrinuti, smješteni u posebne prostorije, osigurana je prehrana i sva moguća briga, pomoć i skrb, dok ne budemo vidjeli šta ćemo s tim. Sa vlasnicima i sa ljudima koji vode dom, gdje se nemili događaj dogodio, u suradnji s njima koordiniramo sve aktivnosti, znači jedan dio njihovih ljudi nam je na usluzi, na pomoći oko brige i skrbi oko tih štićenica. S druge strane, koristimo njihove određene madrace, krevete i to što mi nismo i bili u tom trenutku dovoljno. Nismo ih imali dovoljno. Krizni stožar je oformljen u okviru Ministarstva hrvatskih branitelja i Ministarstva socijalne skrbi. Ovdje je bilo hrpa ljudi, hrpa stručnjaka. Uz sam stručni dio veteranskog centra imali smo stručnu pomoć raznih struka. Znači, ti ljudi su prošli razne procedure, znači napravili su anamneze, oni su zbrinuti, oni su sigurni, oni su nahranjeni, znači njima je ovdje. Kada je 51-godišnjak koji je osumnjičen za ovo teško kazneno djelo i kada se obratio ovom veteranskom centru za pomoć, s obzirom da je to stojite na usluzi svim bivšim braniteljima? Nije, nemam informacije, nije, kod nas nije. U gradu, bili smo malo prije u gradu, atmosfera je doista tumorna, svi su u šoku. Najviše su u šoku zbog smrti 37-godišnjeg njegovatelja. Jeste li ga poznavali? Ne osobno, ali sam čuo da je bio jako divan čovjek i iskreno sućut. I u mene i u ime mog ravnatelja Josipa Lucića veteranskog centra, moje osobno ime, iskreno sućut svim obiteljima.